Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobrovečer i dobrodošli u Zoom Zagreb. Nažalost, u Hrvatskoj i danas 1197 novozaraženih, dok je 17 osoba preminulo. Upravo o tome kakvo je stanje u domovima zdravlja, ali što se to događa s virusom, te možemo li uopće očekivati da je pandemiji uskoro kraj, razgovaram sa svojim večerašnjim gostima. U studiju pozdravljam gospodina Gordana Lauca, lijepi vam pozdrav, dobrovečer, dobrodošli. Dobrovečer. I pozdravljam doktoricu Anteniju Balenović, ravnateljicu Doma zdravlja Zagreb centar. Lijepi pozdrav, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Doktore Lauc, brojevi rastu. 1500 jučer, danas 1196. Nekako nam to ne ide u korist. Mi već 4 tjedna vidimo da nam broj zaraženih polako raste, ali ne raste samo kod nas, raste širom Europe. I ono što je donekle utješno da kod nas raste sporije nego što raste na drugim mjestima. Recimo, je trenutno jako teško u Mađarskoj, Češkoj, Slovačkoj. Dok, recimo, već Slovenija je u puno boljoj situaciji. Tako da se ja nadam da ovaj rast neće dugo trajati i da će s proljećem se stvari ponovno okrenuti. Kako gledate na Srbiju i Bosnu i Hercegovinu? Jučer stravičan apel iz Sarajeva da ljudi umiru, da imaju kisika svega za 24 sata, da su bolnice krcate. U Srbiji je potpuni lockdown. Znači, ja moram priznati da ja ne znam detaljno kakva je situacija u kojem dijelu Bosne i Hercegovine i Srbije. Kada pogledamo brojeve na globalnoj razini, doista u BiH je umrlo više ljudi nego što je umrlo kod nas. U Srbiji je službeno umrlo manje, ako su imali vrlo veliki višak smrtnosti, tako da je doista teško znati i ne možemo iz naslova u novinama procjenjivati šta se doista događa. Doktorice Balenović, kako napreduje cijepljenje po domovima zdravlja? Je li sve teče po redu i odbijaju li građani AstraZeneca? Pa za sada sve teče u redu. Ako uzmemo u obzir da je možda najvažnija sada činjenica i okolnost, da li je bilo nekih komplikacija, nekih značajnih, zapravo važnijih nuspojava zdravstvenih, tako da u tom smislu nije bilo nikakvih problema i to je jako dobro. Nije bilo također niti nekih problema u smislu kršenja epidemioloških mjera, gužvanja, nekih incidenata i tako. Mi smo započeli sada već evo 4. tjedan cijepljenje građana, znači smo u ovoj drugoj fazi i u Zagrebu je bio koncept takav da su sve ordinacije obiteljske medicine dobile isti broj cijepiva, to je u jednom tjednu bila su sva 3 cijepiva različita, u jednom tjednu je bila samo AstraZeneca. U prošlom tjednu, evo sada recimo u ovom sljedećem tjednu sada što je sada planirano, su sve tri vrste cjepiva, ali nažalost u manjim količinama, ali evo ipak u tolikim da je svaka ambulanta mogla procijepiti po oko 100 do 150 svojih, sad je to u tijeku ovaj zadnji dio, svojih pacijenata za koje oni smatraju da su najkritičniji sukladno onim kriterijima. E sada što se tiče odbijanja AstraZeneca cijepiva, to smo slušali svi u medijima da je tog odbijanja bilo. Ja moram spomenuti da je organizacijski ustroj bio takav da smo mi napravili mogućnost da ti liječnici obiteljske mogu cijepiti ili u svojim ambulantama ako tako žele izaberu ili na tim našim mikropunktovima, znači na 5 različitih lokacija teritorijalno gdje je naš dom zdravlja, a na tim lokacijama su osigurani veći, širi, bolji, malo logistički uvjeti, tako da može više timova paralelno raditi i također da se ti timovi izmjenjuju, tako da recimo jedan liječnik koji je se prijavio da će cijepiti na punktu, do sada je imao recimo jednu smjenu za odraditi 4 sata prekovremeno, a sva ova 3, odnosno 4 tjedna njegovi su pacijenti ili tog tima su bili procijepljeni. Tako da je to zapravo bilo jako dobro organizacijski, budući da nisu morali toliko puno na svom radnom mjestu možda svaki dan posvetiti ono što je bilo zapravo kritično, da neće se moći posvetiti svojim pacijentima za ostale bolesti i tako. Tako da vezano uz ovo vaše pitanje što je bilo sa AstraZenecom, pa i to pitanje se razlikovalo, mi na punktovima smo primijetili jedan manji broj pacijenata je u jednom času se predomišljao ili odbijao, ali je zapravo cjelokupna dinamika ostala ista, tako da je na tim svim punktovima apsolutno sve procijepljeno. Znači, svi su pacijenti došli, bez obzira o kojem se cjepivu radilo svo ovo vrijeme, iako, kažem, bilo je tih zamjenskih pacijenata, a u ordinacijama je bilo nešto više tog odustajanja. E sad, to su oni podaci koji su bili po medijima čak do 30% i tako. Evo, na punktovima to nije bio
toliki postotak. Gospodin Laut, danas je načelnik jedne općine tražio Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo da kupi za sve građane svoje općine isključivo Pfizer cjepivo. Rekao je da cijena nije bitna, ali da njegovi sugrađani, istina Bog, dolaze lokalni izbori, neće se cijepiti nijednim drugim cjepivom osim Pfizera. Opet se šalje jedna poruka u medije, nemojte vjerovati nikome osim Pfizeru. Nažalost, trenutno cjepivo postaje predmet predizborne kampanje, što je apsurdno. Jer ako pogledamo da je recimo u Velikoj Britaniji već nekoliko miliona ljudi cijepljeno i AstraZenecom i Pfizerom cjepivom i da je broj nuspojava iznimno mali. U Hrvatskoj smo cijepili 293.000 ljudi. Imamo vrlo mali broj nekakvih nuspojava. Ne postoji ništa u životu što je potpuno sigurno. Znači, mi da odemo, ja sam jednom trenutku rekao da je sladoled veći rizik od cjepiva, da odemo negdje kupiti sladoled, možemo se otrovati salmonelom, možemo imati teške posljedice. Tako da, ja mislim da doista nije niti na načelnicima lokalnih stožera, niti na određenim političarima da kažu ja za svoje glasače želim upravo to cjepivo. Postoji agencija, postoji Europska medicinska agencija koja će reći svoju preporuku i onda mi to trebamo pratiti jer oni imaju prave informacije, mi ih ne možemo imati. Ali u svakom slučaju ono što mislim da je ljudima jako važno objasniti, pogotovo onima koji su stariji od recimo 65 godina, da je infekcija sa živim virusom neuporedivo veći rizik nego što je rizik cjepiva. A živog virusa još uvijek ima puno. Mi kao što vidimo, ako smo potvrdili 1500 slučajeva, to znači da ih je sigurno više. To znači da imamo nekoliko tisuća ljudi koji su se jučer zarazili i ti ljudi, pogotovo ako su stariji, može će imati jako teške posljedice. Ako će se cijepiti bilo kojim cjepivom, vrlo vjerojatno, ono 99,999 neće. A to, da li je bolja AstraZeneca, Pfizer, Pfizer-BioNTech ili Moderna cjepivo, to je nešto što je jako individualno i što u ovom trenutku nitko ne može predvidjeti. Znači, nekome je možda moderno cjepivo najveći rizik, nekom drugom AstraZeneca ne znamo u ovom trenutku. Nekome Pfizer. Nekome Pfizer. U ovom trenutku moram reći da naprosto ne znamo, zato što su ljudi različiti. Svako od nas je različit, svako od nas različito reagira na različite stvari. I ako smo u jednoj situaciji gdje imamo mali rizik, koji ne znamo koliko je mali, ali znamo da je mali, i sa druge veliki rizik živog virusa, ja mislim da tu dvojbe nema. Cjepiva nema dovoljno, ne možemo otići u katalog i birat koje hoćemo. Ako neko vam ponudi cjepivo, prihvatite ga jer to je najbolje što možete napraviti. Gospođa Majer iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo neki dan gostujući u jednoj emisiji rekla je da zapravo obzirom da ne dobivamo cjepivo ni mi ni ostale europske zemlje koliko je obećano da ćemo krenuti sa cijepljenjem po jednu dozu. Mislite li da je to dobra odluka? Znači, ono što su sva istraživanja pokazala, to je da osobe koje su prethodno bile u kontaktu s virusom, ako dobiju samo jednu dozu cjepiva, razvijaju jednaki odgovor kao dvije doze. Znači, sigurno za cirka 40% populacije u Hrvatskoj koji su bili već u kontaktu sa virusom, dovoljna je jedna doza. Isto tako, istraživanja su pokazala da je u najvećem broju slučajeva jedna doza dovoljna za sprječavanje najtežeg oblika bolesti i da produljenje perioda između prve i druge doze nije značajan problem. Znači, mislim da su po našim preporukama sad su ti periodi produljeni i to ne znači da ti ljudi na kraju neće dobiti drugu dozu, jer ju vjerojatno trebaju da bi imali dugotrajnu zaštitu, ali u ovom trenutku bolje je cijepiti 300.000 ljudi s jednom dozom nego 150 sa dvije. Doktorice Balenović, pitanje koje su molili da pitam, kad ćemo ići pomicati onu granicu, točnije kad ćemo ići prema unazad? Znamo da je stožer raspisao onih 7 točaka po kojima se zapravo cijepi, koji su najugruženije skupine. Kada će doći onih koji su sad trenutno radno aktivni? Pa evo, vaša neka predviđanja. Pa predviđanja su u ovoj pandemiji potpuno nezahvalno. Pokazalo se da su mnoge okolnosti koje su se činile na prvi pogled evo takve, na kraju predviđanja baš nisu bila takva, pa čak i treći val spominjemo, prije smo uopće bili se pitali će li biti drugog vala i tako. Tako da predviđanja nisu baš zahvalna, ali ono što bi možda evo ipak nešto mogli komentirati iz dosadašnjih činjenica, to je da je u pojedinim ordinacijama već izvršena procijepljenost ovih kritičnih skupina,
to je manji broj ordinacija, ali već jest, barem onih pacijenata koji su se javili da jesu u ovoj prvoj fazi bili zainteresirani. Tako da možda bi to već moglo biti, ako bi barem ovakvom dinamikom dobivali cjepiva, znači ovisi o dinamici dobivanja i naravno ovim potrebama, već možda i za koji tjedan. Tako se meni nekako ovako čini iz ovog dosadašnjeg stanja. Sada su već na redu ove skupine pacijenata mlađe životne dobi, ali koje imaju značajne komorbiditete, pa je važno da budu procijepljene, tako da je to već dobro. A evo, za radnu populaciju već se radi, zdravstvena radna populacija je procijepljena, to je jako dobro. Tu se sad radi o drugoj radnoj populaciji koji su javne službe ili policija ili tako. Mislim da se već... Čekam da nas novinare stave u tu grupu. Rekao mi gospodin Capak da smo mi ipak kritični, non stop smo s ljudima. Pa istina, da, evo sad je bila tema i turistički radnici i tako. Pa u tom smislu već se o tome ozbiljno razmišlja i mislim da bi to bilo sada izgledno. Evo, nadamo se, uz ovakvu dinamiku to bi bilo realno, ali evo, ako sad nastane takav problem da bi se eventualno ozbiljnije razmišljalo o obustavi korištenja ovog cjepiva, to bi opet izazvalo neke druge dodatne poremetnje. Tako da evo, kažem, ja se nadam da bi to moglo biti kroz nekoliko tjedana, iako još jedna okolnost je bitna, to je da je situacija u gradu Zagrebu nešto malo drugačija nego u drugim dijelovima Hrvatske, zato što je ovdje i najveći dio tako te radno aktivne populacije koja je, recimo, zdravstvenih radnika preko 35, skoro 40 tisuća, to je jedan veliki broj, pa onda i ostalih ovih vezano socijalne službe, domove umirovljenika. Znači da koncentracija tih koji su spadali u onu prvu kategoriju je veća bila u Zagrebu, tako da je malo kasnila nekako ta aktivnost vezana uz drugu kategoriju stanovnika, ali evo, već se to nekako približavamo. Znam da nije baš to još uvijek sve idealno, ali nekako se smatralo najpravednije upravo zato da ti obiteljski liječnici budu oni kreatori te populacije koji imaju prioritet, barem u ovom prvom vremenu. I evo, mislim da je to bio jedan dobar stav. A sad se ozbiljno razmišlja o toj trećoj fazi i da se na vrijeme organizira. Predsjednik vlade Andrej Plenković danas je otvorio sjednicu vlade gdje je pričao upravo o brojevima, ali isto tako je rekao da Hrvatska zapravo nije imala onaj čvrsti lockdown, ni policijski sat, s tim se možemo složiti. No što ćemo ako se ove brojke nastavljaju dizati? Znači, ono što smo vidjeli u Europi tijekom ovog drugog vala, isto ono što smo vidjeli u Južnoj Americi tijekom njihove zime, zapravo broj zaraženih i dinamika epidemije nije određena strogošću formalnih mjera. Tako da je jedna Slovenija koja je puno prije nas uvela stroge mjere, imala je puno više zaraženih, tek sad negdje padaju ispod nas po broju umrlih ljudi. Isto se dogodilo u Češkoj, u Slovačkoj, trenutno u Mađarskoj. Tako da je ideja da mi možemo nametnuti mjerama kontrolirati pandemiju, više manje od nje su odustali u svim državama. I ono što smo shvatili da je ključno, ključno je kako se ljudi ponašaju. I važno je ljudima objasniti da, za razliku od prije mjesec dana kad smo doista bili u dobroj situaciji, kad su brojevi padali, sad smo opet u trenutku da nas ova zima zapravo malo se odužila, nismo očekivali snijeg ovih dana i zbog toga vidimo da em su ljudi više u zatvorenom, em je i sam virus zimi učinkovitiji u transmisiji i opet imamo određeni porast. Trenutno je porast najviše lokaliziran na naše obalne županije, Primorsko-goranska, mislim da je trenutno Šibenska, Zadarska, tu ima jako puno trenutno slučajeva i to treba biti jasan signal ljudima, ljudi, pazite što radite. Znači, virus se širi kontaktom među ljudima. Ono što je najvjerojatnije, mjesto gdje ima najviše kontakta, to su obiteljska druženja i to je posao. Terase, kafića, restorana, osim naravno kada ljudi izigravaju mjere pa zatvore terasu, upale grijanje, imaju zatvoreni prostor. Imamo sve češće prilike. To je druga situacija, ali mislim, isto to bi se dogodilo u nekakvom zatvorenom stanu, u podrumu, u Zagrebu su ljudi u garažama održavali druženja kad je sve bilo zatvoreno, tako da ne može policija kontrolirati transfer virusa. Jedino mogu ljudi, ako znaju
da postoji stvarni rizik. Trenutno opet postoji rizik u određenim dijelovima Hrvatske i ljudi se trebaju početi ponašati odgovornije. I mislim da je jako dobro to što naša vlada i što je danas i premijer naglasio poruku ljudima, moramo se ponašati još malo odgovorno. Vrlo vjerojatno će sa proljećem stvar postati puno bolja, bit ćemo više vani, virus će teže se prenositi. Ja vjerujem da ovaj val koji mi trenutno imamo će biti puno, puno manji od onog kojeg smo imali u 11. i 12. mjesecu. Još samo kratko, vidjela sam da kažu da ovaj britanski soj se 50% brže prenosi od onog prvotnog soja koji je došao u Hrvatskoj i zapravo tu je neka najveća bojazn, s obzirom da i sami ste rekli, proljeće nam je za 3-4 dana, a mi još uvijek smo u debelim jaknama i vani su minusi, da bi možda ako ovo hladno vrijeme potraje, zapravo mogli ovi brojevi biti puno veći. Znači, ti brojevi ne mogu biti puno veći, jer je u Hrvatskoj jedan velik dio ljudi već prebolio. Imamo dio ljudi koji se niti ne može razboliti tog virusa, tako da brojevi ne mogu biti veći. Ali brojevi mogu biti veći od ovih koji su danas. I to treba pokušati spriječiti. Činjenica je da najnovije istraživanja pokazuju da je B117 varijanta i nešto zaraznije, da je možda čak i nešto smrtonosnije, što prvi rezultati nisu pokazivali. Ali isto tako vidimo da je i u Portugalu i u Velikoj Britaniji, gdje je B117 dominantna, broj slučajeva naglo pao. B117 trenutno u Zagrebu dominantna varijanta, preko 50% je te varijante i to u određenoj mjeri vjerojatno i pridonosi brojima koje danas vidimo, ali to ne znači da se i ta varijanta neće početi povlačiti za ljeti. Tako da ja osobno mislim da ove trenutno prisutne takozvane varijante za zabrinutost, to je P1 brazilska, južnoafrička i britanska ili kenska, kako ju zovu, nisu veliki razlozi za brinugu. Uzrokuje vrlo slične simptome. Ljudi su podjednako bolesni i na isti način se od njih možemo obraniti. Tako da ne mislim da su varijante u ovom trenutku veliki problem. Puno to smiruje. Hvala vam na tome. Doktorice Balenović, što kažu vaši liječnici opće prakse? Koja su najčešća pitanja koja brinu naše sugrađane kada ih pozovu na cijepljenje? Pa sada, nažalost, to pitanje konkretno ovo konkretnog cijepiva AstraZeneca, da li da to prihvate to cijepljenje i što ako odbiju, što će biti s njima, kada mogu očekivati da će doći na red? To je sada gospodin Capak objasnio, to ne znači da će sada ići na kraj, već jednostavno da će ih zvati ponovo. To je vjerovatno najviše ovisno o samoj situaciji u toj ambulanti i ako i onoj osobi koja o tome odlučuje, kako ona određuje prioritete, opet obzirom na ove opće cijele upute. Pa ja isto mislim, ne vjerujem da će neko sada baš kroz na kraj, pa da će se na taj način neko, da ne kažem, kažnjavati. E, tako je, radi toga, zato što je to potpuno razumljiva okolnost i nisam sigurno, ne vjerujem da bi tako prema svojim pacijentima obiteljski liječnici postupili, niti postupaju. Tako da će oni u svakom slučaju se opet rukovoditi onome što je najsigurnije u ovom času, ako je procjena da nije sigurnost, znači ako sam pacijent procjeni da nije dovoljno siguran ako se cijepi, što ja mislim da mi smo da je to daleko od toga i da ne bi trebala biti tolika hajka na to cijepivo, ali evo svaki ipak mora procijeniti svoju vlastitu sigurnost jer je odluka danas u današnjem 21. stoljeću zajednička liječnika i pacijenta i na taj način se donosi i vjerujem da će se tako dugoročno na taj način i donositi. Tako da je sada zapravo jedan veliki obim posla u ambulantama obiteljske, zapravo jedno veliko, dosta veliko opterećenje, upravo ta komunikacija i ne bi bilo dobro da dođe do prebacivanja onako odgovornosti, tako da pacijenti nekad očekuju da liječnik za njih potpuno odluči za to što u jednom ovakvom jednom kontekstu gdje slušamo vijesti izvana da neke zemlje prekidaju cijepljenje, nije jednostavno liječnicima potpuno samostalno donijeti odluku i na taj način potpuno preuzeti odgovornost koja je sada na njima. Istina je da je odgovornost na onima koji kreiraju zdravstvene politike, koji nama zapravo daju smjernice, jer mi zapravo svi pratimo te smjernice koje su evo, od našeg nacionalnog stožera i smjernice su našeg HALMED-a u ovom slučaju i smjernice su Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, ali na kraju ipak je i odgovornost nekada bude individualna. Sjećate se na samim počecima, bila je zabrinutost kod tog cijepiva
da li je dovoljno dobro za stariju populaciju, budući da nije u onoj fazi ispitivanja testirano upravo na toj skupini, što evo, mislim da je i to pitanje možda bilo prenaglašeno, budući da mnogi... A nije pomogla ni činjenica da su se svi naši političari od predsjednika do članova vlade, a Boga mi i stožera cijepili Pfizerom. Meni je palo na pamet da bi možda bilo dobro da pokažu svojim primjerom da evo, cijepit ćemo se AstraZenecom oni koji nisu, ministar Beroš, premijer Plenković i ostali koji su prebolili. Možda bi se onda poslala poruka. Tad smo im počeli vjerovati, točno i oni koji nisu htjeli cijepiti. A to ja vjerujem da je ipak jedna i koincidencija, zato što u samom tom početku zapravo je došlo Pfizer cjepivo. Znači, u samom početku nije ni došlo AstraZenecino cjepivo, ono je malo i kasnilo. Znači, tu sad je bilo više nekih koraka i onda je ispalo je zapravo kao da su se svi koji su, bitni. Ajmo reći, važni, da, bitni, baš cjepili Pfizerom. Tako i zdravstveni radnici, ali u tom času je zapravo to jedino i cjepivo i bilo dostupno. Kako je počelo dolaziti drugo, iz početka su se i mnogi zdravstveni radnici i drugi cijepili su se i sa drugim cijepivima. Najmanje je dolazilo ove Moderne, možda, a Moderna se pak smatra pak da je možda najbolje cijepivo, čak je i najskuplja, dovoljna je jedna doza. Možemo im prigovarati da su nisu čekali, zašto nisu čekali Modernu ili i tako. Tisuću je ti. Eto, gospodine Lauc, ono što... Da se malo dovezla na ovu ovdje temu. Znači, ako govorimo, imamo dvije klase cijepiva ovdje. Jedno su takozvana vektorska cijepiva, to je Sputnik, AstraZeneca, Johnson & Johnson i jedno od Kineza, nisam siguro koje. I druga su takozvana mRNA cijepiva, to je Moderna i BioNTech. U biti, ova mRNA su najnovija i najneisprobanija tehnologija. Znači, ako neko ima određenih rezervi prema novoj tehnologiji, zapravo Pfizer i Moderna su nešto prema čemu nekakvom logikom možda trebate najviše nekakve rezerve, jer doista to nije do sada korišteno na velikim populacijama. Vektorska cjepiva se koriste desetljećima i njihov dizajn nije nešto nepoznato. Koriste se u veterinarskoj medicini, koriste se i u određenim primjerima i kod ljudi. I to su vrlo isprobana i pouzdana tehnologija. A ove priče da je nešto kvalitetnije zato što je skuplje, doista ne drže vodu. Recimo, AstraZeneca je najjeftinija, puno jeftinija od svih drugih, ali samo zato što je takav ugovor potpisan između sveučilišta u Oxfordu, AstraZeneca i Europske komisije koji su sfinancirali razvoj i onda AstraZeneca obećala tijekom pandemije prodavati po cijeni proizvodnje. Znači, jedan od problema koji mi danas imamo je da onaj koji je zapravo po nekakoj logici najzainteresiraniji da brani svoje cjepivo, to je AstraZeneca, Zeneca nije previše motiviran da to radi, jer trenutno zapravo ne zarađuje ništa na tom cjepivu. Dok jedan Sputnik koji je ista tehnologija proizvodnje košta bitno više i te firme zarađuju na svom cjepivu. Tako da ovaj rasprava, ovo što mi sada radimo, ili što političari raspravljaju da li ovo, da li ono cjepivo, je potpuno bespredmetno. Jer to je nešto što mogu raspravljati samo usko stručne kategorije na temelju velikog broja podataka koji danas postoje. Znači, ako smo mi cijepili 4 miliona Engleza sa AstraZenecom, onda EMA ima pristup tim podacima i onda znamo koji su rizici toga. I ako vam netko kaže milion ljudi se cijepilo, od tih milion je jedan imao nekakve probleme. S druge strane, ako imate preko 70 godina, ako se zarazite virusom, znate da imate šansu oko 5% da ćete umrijeti. To su neusporedive stvari. I doista u ovom trenutku, dok mi imamo tako malo cjepiva koliko imamo, dok čak i najstarije kategorije pučanstva čekaju na red za cjepivo, odbiti cjepivo je doslovno igrati ruski rulet. Da. Jer vi čekate, hoćete li možda dobiti neko drugo za koje nema nikakvih argumenata da je bolje, osim toga što je neko u medijima napisao da je ono bolje, a okolo je živi virus. Tako da ja doista mislim da su ove rasprave potpuno bespredmetne. Imamo odluke Europske medicinske agencije. Njih treba pratiti neovisno o tome što su neke zemlje možda donijele jednako takve političke odluke da privremeno nešto obustavljaju ili da čekaju ili šta već radi.
Ono što sam vas htjela pitati, od početka ste u medijima, stekli ste jako veliko povjerenje gledatelja, pozorno vas slušaju, prate vas i na društvenim mrežama. Jedno od pitanja koje se nameće, znamo da je prošlu nedjelju u Hrvatsku stigla dokumentacija vezano za Sputnik V cjepivo. Kakve su vaše nekakve predikcije? Hoće li Sputnik V doći u Hrvatsku? Znamo da zapravo Evropska unija bi to trebala odobriti, pa da i mi, ali postoji i način da imamo mi ono interventni uvoz. Nada to bi trebao predsjednik vlade proglasiti, ako se ne varam, nekako izvanredno stanje. Znači, tehnološki, AstraZeneca, Sputnik i Johnson & Johnson su vrlo slično cjepiva. I Sputnikom su cijepljeni milioni ljudi. Postoje podaci o tome kakve su nuspojave, kakve su probleme, kakva je učinkovitost. Ja osobno sa nekakve tehnološke, molekularne strane ne vidim bitnu razliku među Sputnika i AstraZeneca. Tu je toliko puno politike. Znači, to su tako teške političke odluke, jer Rusi nemaju dovoljno cjepiva ni za svoje pučanstvo. A onda nude nama milion doza. Zašto daju nude nama milion doza? Znači, to je politika gdje sad Rusija želi određene svoje ciljeve postići kroz male zemlje. Jer on ne nude Njemcima će im dati 20 ili 40 miliona, jer ne mogu već. Nude malim zemljama po milion. Ja doista ne bi ulazio u te procjene šta će se odlučiti, ko će odlučiti, hoćemo uvesti rusko, hoćemo uvesti kinesko cjepivo. To je odluka na razini politike. Iako ja osobno mislim da u ovom trenutku nema nekakvih velikih potreba za dizanjem panike oko toga što cjepivo stiže relativno sporo, zato što stvarno očekujem da će sa proljećem doći do smanjenja broja zaraženih. U onom trenutku kad je manje virusa, onda imamo više vremena stvari napraviti nekakvim normalnim redoslijedom, jer nemojte zaboraviti jedan realni rizik koji postoji, a to je da će se stvarno pojaviti varijanta koja ne odgovara na postojeće cjepivo. I ako se to dogodi tijekom ljeta, morat ćemo se na jesen ponovo cijepiti s tim nekakvim novim cjepivom, a možda u trenutku kad ima jako malo virusa, mlađa populacija u ovom trenutku nije ni toliko važno da se cijepi. Znači, ako mi smo do sada cijepili 293.000 ljudi, mislim da je jučer 17.000 ljudi cijepljeno. Ako nastavimo tim tempom, mi možemo doslovno u nekoliko tjedana zaštititi onih 500.000 najrizičnijih. U tom trenutku će nam bitno početi padati broj teško bolesnih i umrlih ljudi, što već sada vidimo, jer ovaj rast od 100% broja slučajeva koji imamo ne prati rast hospitalizacija. Znači, sve porast ljudi u bolnicama je bitno manji, iako se to možda ne vidi u Karlovcu, u Splitu, u Rijeci, gdje je veliki porast, ali na razini države vidimo da je taj porast puno sporiji, što znači da već sada ili vidimo efekt proljeća, ili doista vidimo efekt toga što smo cijepili 6% populacije. Doktorice Balenović, htjeli ste se nadovezati? Htjela sam samo još malo komentar vezano uz izbor cjepiva i situaciju. Isto bi se trebalo podsjetiti, dobro se referira na ovaj sada komentar. Iz početka je bilo puno više skepse prema ovim inovativnim novim cjepivima. Ako se sjećate, onda je bilo govora da se možda od ta i prebrzo se. Tako je, da će to imati posljedice čak na potomstvo i tako. Recimo je konkretno primijećeno među zdravstvenim djelatnicima da se mlađi zdravstveni djelatnici nisu u tom času uopće htjeli cijepiti. Nisu bili birali, znači zato što je baš onda samo bilo na izboru Pfizerovo cjepivo i iz početka nisu baš bili svi voljni se cijepiti, kažem, pogotovo mlađa, zdravija populacija. Tako da je to, ali to nije toliko bilo izraženo ili u medijima. I evo, mislim da je jako zato važna da se to sve na jedan pravi način iskomunicira, da se ljudima objasni. Ljudi za čas steknu i skepsu prema nečemu, a isto tako ako gledaju primjere ko se čime cijepio, a što je bila ideja tog jednog javnog cijepljenja, je li da se to podrži, na kraju se to izrodilo možda u nešto potpuno negativno. Tako da malo je, nije nam ni to sve skupa doprinijelo. Htjeli su samo najbolje. Da. Ono što sam vas htjela pitati, nekako se zaboravlja, jer se stalno priča o AstraZeneca, zapravo da je najveći broj nuspojava prijavljen zbog cjepiva Pfizer, a ne AstraZeneca.
Pa i u Hrvatskoj je da, bio... Da, u Hrvatskoj pričam. Da, da. Zato što je zapravo najveći broj cijepljenja bio. Da. To je obično jedna čista matematika. Ali svejedno taj broj je, kad se uspoređuje sa vrstom takvih, recimo bila na tromboembole, znači takvih zdravstvenih incidenata, opet je manji u odnosu na takve iste zdravstvene incidente bez obzira na cijepljenje. I onda ako to gledamo u toj relaciji, onda zapravo još uvijek možemo smatrati apsolutno da je to sigurno. A da ne govorim vezano uz rizik koju ta bolest nosi. Tako da je zapravo još uvijek, i naravno nije to samo u Hrvatskoj situacija, nego je sada možemo imati i apsolutno velike brojeve u milionima, u desecima miliona po cijelom svijetu. I uistinu je možda neobično zašto je to tako, takva problematična situacija sa AstraZenecinim cjepivom. Zbilja je teško i stručnjacima dobro jednostavno iskomunicirati niti dati jedan jasan sud, a što onda, što bi o tom trebali misliti oni koji trebaju odlučiti hoće li se cijepiti ili ne. A vezano inače uz ovo rusko cjepivo i uz pomoć, ja bih se samo nadovezala. Ja još uvijek vjerujem da su u tom smislu Rusi htjeli biti i pozitivni, možda i bolje da pomažu i manjim zemljama nego ovim velikim. To je isto, malo me podsjetila ovaj komentar, kad mi šaljemo od naša tri kanadera ili tri aviona, pa kad šaljemo ispomoć na gašenje požara u Grčku dole. A međuvremeno, i sitno je bitno. Tako je, da. Tako da nekada je, koliko god neka zemlja mogla ili ne mogla nešto izvršiti, ipak jedan stav da želi pomoći je jako važan. U ovoj cijeloj pandemiji se je očekivalo da sve zemlje pokažu jednu solidarnost. Mislim da je to kao znak solidarnosti jedna jako dobra poruka i da bi je trebali cijeniti. Evo, osobno ja smatram to jako pozitivnim, pa kome god se obratili, pa možda čak i pozitivniji ako su se obratili ovako nekim manjim zemljama. Gospodine Lauc, ono što zapravo najviše se postavlja kao pitanje, znamo kako je to izgledalo prošle godine. Mnogi kažu na greškama se uči, no bojim se da mi nikad ne učimo. Pred ljeto odlučili smo otvoriti granice jer su nam bili bitni turisti, jer znamo da zapravo proračun se puni upravo zbog turizma, ali Hrvatska je turistička zemlja. S jedne strane ti najamodavci i svi oni koji se bave turizmom i žive od toga, nadaju se da će ova godina biti uspješnija. Uskrs nam je pred vratima. Iz drugih zemalja se ne može izaći, zato što nekako ne dopuštaju svojim građanima i cilj im je, čak i ako se smiri dolaskom ljeta, da njihovi građani potroše novce u svojoj državi. Što mislite, kakve su nam prognoze uopće dolaskom tog ljeta? Hoćemo li opet živjeti onako malo slobodnije kako smo prošle godine, ali biti spremniji za jesen i tko zna što nas čeka? Znači, ja sam osobno prošlog proljeća se jako zalagao za što veće otvaranje. I ako pogledamo te brojeve zaraženih ljudi tijekom ljeta, pa čak skoro tamo negdje do polovine 10. oni su potpuno zanemarivi prema onome što smo imali u 11. mjesecu. Znači, ljeto nije sezona kada su respiratorni virusi problematični. Puno teže se prenose, ljudi to puno bolje podnose. Ja doista mislim da će ovo ljeto nama biti puno otvorenije od prošlog. Ako ništa drugo, imamo velik broj ljudi koji je prebolio, imamo rizične skupine koje su cijepljene. Tko će i kako smijete doći ući u Hrvatsku, to je stvar politike. Ali ne zaboravimo da postoje već stotine miliona ljudi koji su preboljeli, koji su cijepljeni, koji žele negdje otići gdje će moći se normalno odmoriti. Tako da ja mislim da naša politika otvorenosti nam samo može donijeti veći broj turista. A ako smo naše rizične skupine zaštitili cijepljenjem, ti turisti koji dođu k nama nam neće predstavljati veliki rizik. Tako da sam ja jako optimističan za ovaj, što se tiče naše turističke sezone. Čujem da su i rezervacije već jako dobre i da ljudima je dosta ove pandemije. Ali realno kad pogledamo, ja osobno sam prebolio, ima puno ljudi koji su preboljeli. Ne postoji neki razlozi zašto bi se ti ljudi koji su preboljeli morali u ovom trenutku brinuti i oni se doista mogu opustiti. Tako da čak i da se fokusiramo samo na one koji su preboljeli, za jednu malu Hrvatsku to je više nego dovoljno emitivno tržište.
Ali imamo sada jedan problem, malo veći, koji smo mi kolege novinari prije stožera komunicirali. Moram priznati, svi smo se primili za glavu. Kada sam saznala zapravo podatak da 3 mjeseca nakon što sam prebolila, ako budem u kontaktu sa oboljelom osobom, slijedi mi 14 dana ponovo izolacije. I to je onaj trenutak gdje sam htjela obrisati broj svog liječnika, da ga nikad ne moram nazvati. Jer to je nekakva odluka koja malo mi djeluje možda prestrogo, ali evo, donešena je i moramo je se držati. Ja sam bio čuo da će to produžiti na 6 mjeseci, ne znam da li formalno jesu. Znači, ja mislim da će se to sve bitno promijeniti kada nama ponovo brojevi počnu padati. Da nismo imali ovaj sada takozvani treći val, već bi se razmišljalo u smjeru olakšavanja. Ja vjerujem da čim treći val krene ustišavanje, da će se onda i te stvari početi usporavati. Jer Hrvatska nikad nije imala strategiju takozvanog zero covida, idemo eliminirati virus. Mi imamo strategiju da idemo preživjeti sa što manje žrtava kroz ovu pandemiju. I onog trena kada nam bolnice nisu pune, a i sada su već na 15% što je bilo u vrhuncu, i kada nemamo puno ljudi koji umiru, ja mislim da će se sve te stvari popuštati. Doktorice Balenović, ta riječ kad ti neko kaže morate u samoizolaciju, ja mislim nešto najgore što čovjek može čuti samo ako je bio u kontaktu. No evo, samoizolacija, kako je gospodin Capak objasnio, diže se ponovo na 14 dana, što zbog britanskog soja, ali što zbog činjenice da su liječnici zapravo cijepljeni sa 2 doze, pa kaže da je upravo i zbog njih bilo smanjeno na 10. Kako sad reagiraju pacijenti kad im ponovo kažete tu sretnu vijest, uvjetno rečeno, da je ponovo 14 dana? To je u jednom času zapravo možda bilo nekim ljudima i povoljno. Nekako su se makli od svega i nije u svakoj fazi u prošle godine to bila loša vijest. Ali, zatvore s mužem je. Tako je, da. Ali većinom nakon toga su, pogotovo u radnoj populaciji, organizacijski problemi, a i životno organizacijski problemi. I tako da i dalje je to zapravo jedan problem. Ali nekako više nije tako u fokusu to. Nekako ljudi su se na to i naučili, već su se prestrojili kako će se organizirati. Evo, ja sam baš danas razgovarala s jednom mlađom osobom koja ima 2 male djece, koje dijete u vrtiću mora ići u, jer je teta jedna bila pozitivna, mora ići u izolaciju. I sad svi su raspušteni po kućama i sad kako organizirati, ona mora doći na posao i sad je ona cijelu kog je našla da čuva djecu i tako. Tako da je zbilja jako puno tih logističkih i različitih životnih problema i ti dodatni problemi stvaraju još jednu vrstu stresa i mislim da će iz ovoga svega biti jako važno da ljudi izađu i normalni. Nekako najvažniji naglasak. To je najvažnije. Mislim da je dobra politika da nema ovog potpunog, totalnog tog zatvaranja. Vezano i uz kretanje, jako je važno kretanje i tjelovježba. Ova mjera koja se ticala onih teretana isto može biti modificirana na način ako je neko prebolio da može vježbati. Samo to sve zahtjeva zapravo ne samo promišljanje, nego to sve mora se provesti na terenu. To je puno detalja u određenoj jednoj mjeri. Nekada te mjere zbilja su izgledale i meni su izgledale nelogične i glupe, pogotovo ako je u nekoj teretani se našlo 5 ljudi koji se i moraju na koncu iza takve jedne bolesti koja nije samo obična jedna gripa, nego koja je jedna zapravo i teška sistemska bolest. Znači, se mora razmišljati o post-covid tom vremenu. Prema tome, mi jesmo sada u tom razmišljanju i zdravstvene naše, znači vlasti u tom smislu naravno promišljaju, ali u tom smislu moraju biti promišljane i sve ove opće mjere, jer bez toga mislim da će biti veliki problem uz taj ekonomski aspekt i ovaj socijalni i to naše mentalno zdravlje, što također je sve više primijećeno. Tako da, evo, sam problem te samoizolacije je zapravo individualni. Nekome je to zapravo, primijetili smo, i dobro došlo. Neki se nisu bunili kad su morali ići. Neki su se i sami javljali da idu u samoizolaciju. Malo su si uzeli pauzu. Ali eto, od čovjeka do čovjeka. Gospodine Lauc, nažalost, sami ste rekli, a ja kažem nažalost zato što sam svjedočila tome da se zapravo ljudi i kad im dopustiš, toliko smo se žalili na teretane, pa sada kada su otvorene, tamo se ne poštuje ništa.
Znači, na vlastite oči, ja sam napustila teretanu jer jednostavno mi je neshvatljivo da ako imaš 10 traka na kojima ćeš hodati, trčati i imaš napravljeno COVID distanca, da je neko samo maknuo i da 10 ljudi stoji u redu, a opet da niko ne razmišlja, hej, ako to budem radio, opet ćemo zatvoriti pa neću imati gdje vježbati. Jednostavno, nemate neke sinergije građana, dobre volje, ajmo raditi na tome da nam bude bolje i da nas opet ne zatvore. Ja moram priznati u teretani u kojoj ja idem se dosta poštuju mjere i drže se te svaki drugi stroj je zatvoren ne, i ljudi steriliziraju za sebe s alkoholom, tako da to je očigledno različito od mjesta do mjesta. I to opet ovisi o situaciji. Znači ono što smo mi vidjeli u ovoj u primjerima različitih zemalja, da bi, ne znam, recimo govorili smo da mjere počinju djelovati prije nego što su uvedene. Zašto? Zato što se ljudi počnu ponašati kad vide da je teško stanje. Kada je u Češkoj počelo umirati 200 ljudi na dan, naravno su se svi povukli i da su postali oprezni prije nego što su uveli nekakve mjere. Tako da ovo što vidimo danas je bila refleksija situacije od prije nekoliko tjedana kada je stvarno bilo sve manje i manje i manje zaraženih. Ima puno ljudi koji znaju da su preboljeli i znaju da nisu ugroženi ni oni i niti da su prijetnja drugima. Tako da sad je potrebno doista optimirati te mjere da budu korisne s jedne strane, jer naravno razumne mjere pomažu usporavanju širenja virusa, ali opet da ne budu apsurdne i pretjerane. Ne znam, čitao sam u Hong Kongu, ova ista situacija, učitelj bolestan, djeca od 8 godina u državnu karantenu na 2 tjedna. Znači, ono, dječicu poslati u zatvor zato što im je učitelj bolestan, a znamo da se djeca ne mogu zaraziti. Tako da ja mislim da je potrebno jako puno mudrosti na razini onih koji donose odluke da izađemo kroz ovo koliko toliko normalni, jer svijet je doslovno poludio, još mi manje od nekih drugih zemalja koji su puno težim restrikcijama nego što smo mi. Mnogobrojni psihijatri su mi rekli da će imati, da se boje da će imati jako puno posla kad sve ovo jednom završi. U zadnje smo 3 minute. Možemo li poručiti gledateljima grada Zagreba za početak da ćemo negdje, evo ja ću reći lipnja, barem negdje 90% građana ili pretjerujem dobiti onu prvu dozu? Pa ja vjerujem da će to tako biti, a to će biti sigurno 90%, barem oni koji žele, jer nisu još uvijek ni svi građani koji se žele cijepiti i očekuje se da bi to, znači mi smo sad već negdje oko 150.000 u gradu Zagrebu, ja vjerujem da će to biti možda čak i prije lipnja uz ovakvu očuvanu dinamiku cijepiva koja do sada dolazi. I ono krucijalno pitanje, koliko možemo čekati nakon što smo prebolili da se cijepimo, je li to nekih 2, 3, 5, 6 mjeseci? Jer ja znam zapravo jednog liječnika, neću ga imenovati, koji je mjesec dana nakon što je prebolio se odmah išao cijepiti. Naravno, mogao se cijepiti pa se je cijepio, sve je to legitimno, sve je to ok. Je li to prerano? Znači, ne postoje pravila. Znači, dobro, postoje ljudi koji prebole i ne razviju protutijela. Postoje drugi ljudi koji i po godinu dana nakon toga imaju dovoljnu razinu protutijela. S druge strane, čak i ako imate protutijela, ne znači da ste zaštićeni, a ako nemate protutijela, ne znači da niste zaštićeni. Tako da ljudi su različiti, imuni sustav je vrlo kompliciran i sva ova pravila i preporuke su za nekakvog prosječnog čovjeka koji ne postoji. Ne postoji prosječni čovjek. Tako da svako mora donijeti odluku za sebe. Ja osobno sam prebolio još negdje prošlog ljeta. Ja ću se, kad mi bude bilo ponuđeno cijepiti, ali ću se cijepiti jednom dozom jer mislim da mi to dovoljno kad sam prebolio. Ja znam dovoljno o tome, mogu donijeti odluku za sebe. Bilo koje cijepilo. Drugi ljudi trebaju slušati svog liječnika, jer njihov liječnik najbolje zna njih kao pacijenta i zna šta je za njih najbolje. Tako da, svako ko je jako protiv cijepljenja ima pravo odbiti cijepljenje. Nitko neće biti natjeran da bude cijepljen i nema potrebe sada dizati nekakve tenzije oko toga da se nekoga mora ili ne mora cijepiti. Cijepivo je jedna privilegija, nešto što nam je znanost omogućila da možemo ne preboljeti. Svako ima pravo odlučiti da on ipak želi preboljeti. I idemo. Da, znači to, ljudi moraju imati pravo na svoju odluku. Srećom, djeca u ovom trenutku nisu ugrožena, tako da ne moramo raspravljati o tome tko može donijeti odluku za dijete ili ne može. I ja mislim da smo mi doista u situaciji da trebamo početi zaboravljati na pandemiju,
početle pripremati kako preživjeti nakon nje, jer nas čeka jedan vrlo teški period u kojem će cijeli svijet ući u velike prevrate, recesija će biti teška i nije lagano vrijeme ispred nas. Gospodo, za kraj, evo po 30 sekundi, samo jedno pitanje. Jeste li se i u najluđim snovima nadali da ćemo za vrijeme života upast u ovakvu situaciju, imati pandemiju, slušati o lockdown, imati ljude koji nam tri puta tjedno, sada tri puta tjedno, inače su bili svaki dan, pričati o tome kako živimo, broju novo oboljelih, broju preminulih? Pa ja moram priznati da nisam i onda kad je krenulo, mislila sam da to će trajati stvarno ono jednu godinu ili sezonski do druge sezone, ali evo sada mislim da bi mogli biti sretni ako to se završi kroz tri godine. Nažalost imamo jednu novu, svi ćemo preživjeti još jedan rat. Obično ratovi traju 4 godine, pa se nadam da će se i ovaj ovakav rat završiti u roku od 4 godine. Po svemu sudeći, po svim elementima, ono što možemo gledati i to je znači svjetska pandemija, mislim da ćemo se morati svi dobro prilagoditi ovome, barem još za sljedeće debele 1 ili 2 godine. Gospodin Lauc. Zadnjih 20 godina studentima govorim da ono čega se doista bojim je pandemija koja će doći. Ja imam kuću u Brdima za bijeg od pandemije, jer pandemija je bilo, pandemija će biti. I ovo nije najgora pandemija koja nas je mogla dohvatiti. Moglo biti puno gore. Ovo nam je zapravo škola, trening, da vidimo šta znamo, šta možemo i šta ne znamo i šta ne možemo. Mislim što smo naučili da sve zemlje imaju zalihe hrane, imaju zalihu nafte, imaju zalihe oružja, ali nemaju zalihe medicinskih proizvoda, nemaju zalihe zaštitne opreme, nemaju zalihe laboratorija koje se mogu aktivirati za testiranje i to je ono što mi moramo naučiti kako iduću pandemiju dočekati puno agilniji i s njom se boriti modernim metodama, a ne primitivnim metodama iz 14. stoljeća. Gospodo, hvala vam puno. Poštovani gledatelji, bilo je to sve što smo vam pripremili za večeras. Ostanite i dalje uz program Zejan televizije i molim vas, budite odgovorni. Laka vam noć. We'll be right back.